Hvala Isus, dobrodošli u nastavak proučavanja riječi Božje. Lekciju koju ćemo danas govoriti je pod naslovom Svaćanje Božjeg zajeta s Abrahamom. Vrlo važna lekcija, dobra lekcija, govori upravo o praocu Izraelaca, praocu svih onih koji su bašnice, o dionici, to jest ovog novog saveza, jer ono što je Abraham tada primao, primao je po vjeri na isti način kao mi dionici ovog novog saveza primamo danas upravo po vjeri. Spoznajemo Boga po vjeri, slijedimo ga po vjeri, na isti takav način to je činio Abraham. I govorit ćemo o njegovoj ženi Sari i upravo o tom savezu koji je Gospodin učinio s njim i koji je to značaj i šta je zapravo proizašlo iz njegove vjernosti Bogu i koje je blagoslov Gospodin izlio na Abrahama, na Saru i sva pokoljenja nakon Abrahama. Tko je bio Abram? Abram je bio čovjek kojeg je Bog izabrao da bude otac novog naroda zvanog Izrael. Njegova obitelj klanjala se idolima i živjela u Uru Kaldejskom. Kada se Bog slave ukazao Abrahamu, Božje otkrivenje promijenilo mu je život. Poslušao je Boga, napustio zemlju i rodbinu te slijedio Boga u novu zemlju. I ovo je vrlo važna rečenica jer ovakav sličan obrazac trebali bi mi primijeniti u svoj život. Kada smo upoznali Gospodina, kada nas je On pronašao, kada nas je On spasio, dotakao, kada nam se On objavio svoju slavu kao Bog slave, kao naš Otac, naš Stvoritelj, onda na isti način mi smo trebali doživjeti ovu promjenu kao i Abraham, koji se prije zvao Abram, ali Gospodin mu je nakon sklapanja saveza s njim promijenio ime Abraham i njegov život se promijenio. Abraham više na isti način nije razmišljao, nije se klanjao prije idolima koje je prije služio, nije više na isti način hodao svojim stazama, činio ono što je njemu bilo ugodno, što je njemu možda činilo se ispravno, niti je više bio u svoju rodbinu Uru Kaldejskom, već je otišao za Gospodinom, ostavio je sve što je bilo iza njega, ostavio je svoj stari način života i postao je novi čovjek, jer je doživio obraćenje. Ono što je Abraham doživio, doživio je obraćenje. Na isti način to mi moramo primijeniti u svoj život kad doživimo Gospodina, kad upoznamo živog Boga, ne možemo ostati nepromijenjeni. Naprosto se moramo promijeniti iznutra, ali opet ono što je dobro, ne možemo se sami promijeniti. Ta promjena je posljedica djelovanja njegovog svetog duha, njegove krvi u našem životu. I tako kao što Abraham je primio blagoslove kasnije, što ćemo čitati po svojoj vjernosti i po vršenju njegovih zapovjedi, njegove volje, na isti način možemo i mi primati iste blagoslove i vidjeti djelo Božjih ruku u našem životu kao i Abraham. Ako smo mu vjerni, ako ga slijedimo, ako smo se odlučili obratiti, On nas, Gospodin nas pronađe, On dotakne naše srce, ali naša odluka, želimo ga mi slijediti i kad je dobro i kad je loše. Ja sam Gospod Bog koji sam te doveo iz Ura Kaldejskog da ti predam ovu zemlju u posjed. Postanak 15.7. Ovako veli Gospod, Bog Izraela, nekoć su oci vaši Terah, otac Abrahamom i Nahorov, živjeli s onu stranu rijeke i služili drugim bogovima. Jošua 24.2. Braćo i oci, odgovori on, čujte, Bog slave ukaza se našem ocu Abrahamu za njegov boravka u Mezopotamiji, prije nego se nastani u Haranu i reče mu, ostavi zemlju svoj i rod svoj, hajde u zemlju koju ću ti pokazati, djela 7.2.3. I Abraham naprosto više nije mogao služiti drugim bogovima jer je upoznao pravog Boga, jedinog Boga stvoritelja i više nikakvih drugih bogova u njegovom životu nije moglo biti. Jer riječ Božja kaže, ne možemo služiti dvojici gospodara, iako se to odnosi na bogatstvo, ali bilo što što može predstavljati idol u našem životu, bilo bogatstvo, bilo djecama, bilo što što nama samima, evo Duh Sveti donosi na srca, čak i naš sam ponos, čak i sami sebi, Gospodin želi da to ostavimo, da mu predamo, da to žrtvujemo, da žrtvujemo njemu na oltar i da on to može uzeti, odnijeti naših života, a da mi mu možemo vjerno služiti u svemu, uvijek u svemu mu vjerno služiti. Tko je bila Sara? Sara, Abrahamova žena, bila je odabrana od Boga da bude majka novog naroda zvanog Izrael. Znači, ono što želim naglasiti, nije ona slučajno postala njegova žena, Bog u svemu ima plan.
I Bog sve poslaže u našim životima onako kako On želi, kako njemu odgovara za naše dobro na nama i da mu budemo samo vjerni i ustrajni. I Sara je bila određena od Boga da postane majka svim Izraelcima, majka novog naroda. Sara je bila žena velike vjere i ljepote. Postanak 12.11-15. Kad je bio na ulazu u Egipat, reče svojoj ženi Saraji: "Znam da si lijepa žena. Kad te Egipćani vide, reći će: to je njegova žena i mene će ubiti, a tebe na životu ostaviti. Nego reci da si mi sestra, tako da i meni bude zbog tebe dobro, da i bez obzira prema tebi poštede moj život." Zbilja, kad je Abram ušao u Egipat, Egipćani vide da je žena veoma lijepa. Vide je faraonovi dvorani, pa je pohvale faraonu i odvedu ženu na faraonov dvor. I ovo je jedan od primjera gdje Abraham išao unatoč Božjim zapovjedima, unatoč što mi je Gospodin zapovjedio: idi, vjeruj mi i služi mi, ja ću te poslat i činit ćeš ono što ti ja kažem. Ovdje je Abraham pokušao na svoj način, bojući se za svoj život, za stari život, zaštititi sebe i život svoje žene. Tako da je rekao da je Sara njegova sestra, ona je bila njegova polusestra, ali tu je Abraham malo zaobilazio istinu. Ona je njegova polusestra, ali ona je prvenstveno njegova žena. I u toj situaciji, u tom trenutku, tu gdje se nalazi Abraham, trebao se pouzdati u Gospodina. Na isti način i mi u svojim životima ne smijemo dopustiti da rješavamo živote na način na koji, probleme u našim životima, na način na koji mi mislimo da to trebamo riješiti, na način na koji mi mislimo da bi to bilo dobro i da bi to možda bilo nekako učinkovito. Trebamo bitke naše i trebamo naše živote prepustiti u njegove ruke. Na kraju ispadne, šta manje razmišljamo, šta manje mi dumamo u svojoj glavi kako, šta, gdje i kada, bolje će ispasti, jer ćemo njemu prepustiti svoje živote i nećemo ići u svom tijelu, u svojoj snazi, nego ćemo ići u njegovoj sili snazi, onda ne možemo nikako pogriješiti, kao i Abraham u ovoj priči. Ako guramo u tijelu, u svojim idejama, načinom na koji smo mi nešto naumili, teško da će to izaći na dobro. Ali ako prepustimo njemu naše putove, uvijek će izaći na dobro. Tvoj ženi Saraji više nije ime Saraja. Sara će joj biti ime. Nju ću ja blagosloviti i od nje ti dati sina. Blagoslov ću na nju izliti, te će se narodi od nje razviti. Kraljevi će od nje poteći. Postanak 17.15-16. Vjerom i sama Sara, i unatoč, i to unatoč podmakloj dobi, postade sposobna da začne, jer je držala vjernim onoga koji joj je obećao. Hebrejima 11.11. Iako se čini nemoguće, on je vjeran. I on će to ispuniti radi svog imena, ma na kraju krajeva ne radi nas, nego zbog toga što je on vjeran, radi sebe, jer ne može protiv sebe. I ispunit će se ono što je naumio za naše živote, ako mu budemo vjerni. Što je bio Abrahamov zavjet? Bog je obećao da će blagosloviti Abrahama i njegovo potomstvo, bude li vjerovao Božjim obećanjima i bio poslušan, i ne samo vjerovao, nego bio poslušan njima i vršio njegovu volju. Bog je Abrahamu obećao sljedeće blagoslove. Pod A, od tebe ću učiniti velik narod. Pod B, blagoslovit ću te. C, učinit ću tvoje ime veliki. Pod D, bit ćeš blagoslov. Pod E, blagoslovit ću one koji te blagosljivljaju. Pod F, prokleću one koji tebe proklinju. Pod G, sve obitelji na zemlji bit će blagoslovljene zbog tebe. Pod H, tvom potomstvu daću ovu zemlju, odnosno Kanan, gdje ga Gospodin šalje da ide sa svom Sarom i obitelj. I tvoji potomci bit će brojni kao prah na zemlji i zvijezda na nebu. I znamo kako čitamo sve blagoslove, ono što je Gospodin obećao stvarno, čitat ćemo to i kasnije. Gospodin je sve to ispunio u njegovom životu, svaku riječ koju je Gospodin obećanje dao Abrahamu, sve Gospodin to ispunio po njegovoj vjernosti. Bit ćeš otac mnogih naroda. Kraljevi će poteći od tebe i tvoji potomci će biti pobjednici nad svojim neprijateljima. Postanak 12.1-3 i 7 stih. Idi iz zemlje svoje, iz zavičaja i doma očinskog, u krajeve koje ću ti pokazati.
velik ću narod tebe učiniti, blagoslovit ću te, ime ću ti uveličati. I sam ćeš biti blagoslov. I koliko, evo mi ovo pročitamo i samo pročitamo, koliko je možda teško bilo to Abrahamu povjerovati da će biti velik narod, a on sina još nije dobio. Zato ne možemo na svoje živote gledati na način kako ih mi gledamo iz ove naše perspektive. Moramo dopustiti Gospodinu da nam otvori duhovne oči, da kroz vjeru gledamo na stvari u ovom životu. Blagoslijat ću one koji te blagoslijali budu, koji te budu kleli, njih ću proklinjati. Sva plemena na zemlji tobom će se blagoslivljati. Jahve se javi Abramu pa mu reče, tvom ću potomstvu dati ovu zemlju. Abram tu podigne žrtvenik Jahvi koji mu se objavio. Postanak 13. poglavlje 14. do 17. stih. Oči svoje podigni i smjesta na kojem si pogledaj prema sjeveru, jugu, istoku i zapadu, jer svu zemlju što je možeš vidjeti daću tebi i tome potomstvu zauvijek. Potomstvo ću tvoje učiniti kao prah na zemlji, opet kao prah na zemlji, tako brojna, on i sina još nema. Ako tko mogne prebrojiti prah zemlje, i tvoje će potomstvo moći prebrojiti. Postanak 17. poglavlje 16. stih. Nju ću ja blagosloviti i od nje ti dati sina. Blagoslov ću na nju izliti, te će se narodi od nje razviti. Kakva je bila svrha Božjeg odabira Abrahama i Sare? Bog je odabrao Abrahama i Saru da budu primjer nadnaravnih djela koja će Bog učiniti za one koji ga ljube, te mu poslušno služe. I opet i ovaj obrazac možemo primijeniti na svoje živote. Bog nas je odabrao, a nije nas spasio bez veze. Gospodin ima svrhu za naše živote. Iako se nekad pitam, pa Gospodine, pored svih ljudi, evo meni se otvorio oči, meni si se objavio u svojoj slavi, pokazao si mi se. Ja sam te prihvatio u svoje srce, ali Gospodina želi nešto više od toga, želi nas upotrijebiti dalje, da budemo, kao što ovdje čitamo, primjer svim narodima, u svom društvu, svojim prijateljima, u svojoj obitelji, na svom poslu, gdje god se nalazimo, da budemo to svjetlo i da Bog može objaviti, pokazati svoju silu na našim životima, da ga drugi ljudi mogu upoznati. Kroz Abrahama i Saru nastaće veliki narod. Kroz Abrahamovo i Sarino potomstvo doći će Mesija, spasitelj koji će donijeti spasenje čovječanstvu, i Abrahamova vjernost Gospodinu i vjerno slušanje njegove zapovjedi je otvorilo put da na ovaj svijet dođe spasitelj Mesija. Božji zavjet s Abrahamom i Sarom bit će temelj zavjeta koji će Bog produžiti i na Abrahamovo potomstvo narod Izraela. Sva plemena na zemlji tobom će se blagoslijati, čitali smo u postanku 12.3. Izlazak 19.4. i 5. stih. Vi ste vidjeli što sam učinio Egipćanima, kako sam vas nosio na orlovskim krilima i k sebi vas doveo. Stoga, budete li mi se vjerno pokoravali i držali moj savez, vi ćete mi biti predraga svojina mimo sve narode. Da moj je sav svijet, iako sav svijet pripada, mi smo njegova, njemu pripada, mi smo njegova predraga svojina. Mi njemu pripadamo, on nas je oslobodio, on nas je otkupio svojom krvi, njegovi smo, njegova smo djeca, njegov smo sveti puk, kraljestvo, svećenstvo, narod stečen za Božju svojinu, postali smo njegovi. Više nismo od ovog svijeta i Gospodina želi takvim držati, takvim ćemo biti i kroz to ćemo baštiti blagoslove ako mu budemo vjerni, ovo na isti način što izlasko Gospodin govori Izraelcima, ako se budete pokoravali, ako budete vjerni, ako se budete me bojali, imali to strahopoštovanje prema meni i ako me budete ljubili sveg svog srca i sve duše, svom snagom svom, bit ćete moj narod, moja predraga svojina. Koliko je Abram imao godina kad mu se ukazao Gospodin? Biblijski učenjaci vjeruju da je Abram bio u 50. godinama kad mu se Gospodin prvi put ukazao u Uru Kaldejskom. Otputovao je s ocem Terahom u Haran gdje je ostao do očeve smrti. Bilo mu je 75 godina kad je napustio Haran i krenuo u Kanansku zemlju. Postanak 11.31.32. Terah povede svog sina Abrama, svog unuka Lota, sina Haranova, ženu svog sina Abrama, pa se zaputi s njima iz Ura Kaldejskog u zemlju Kanansku. Kad stignu do Harana, ovdje se nastane.
dob Terahova dosegnu 205 godina, a onda Terah umrije u Haranu. I postanak 12. poglavlje 4. stih, Abram se zaputi, kako mu je Gospodin rekao, s njima krenu i Lot. Abramu je bilo 75 godina kad je otišao iz Harana. Što je Abram trebao učiniti da primi Božja obećanja? Abram se trebao složiti s Bogom, vjerovati, biti poslušan svim zapovjedima i hodati pred Gospodinom čestitog i iskrenog srca. I evo, možemo ovo opet primijeniti na naše živote. Što trebamo učiniti da primimo Božja obećanja? Trebamo se složiti s Bogom. Moramo vjerovati, biti poslušni svim zapovjedima i hodati pred Gospodinom čestitog i iskrenog srca u svetosti i čistoći, na to smo pozvani. I kažem opet, neće život naš s Kristom, nekad život nije idealan i nekad život s Kristom bude teži nego život bezbožnika, ali to nema veze jer idemo iz pobjede u pobjedu. Riječ Božja kaže, u svemu imamo Krista, što god da prolazimo. I ako želimo baštiti Božja obećanja, Božje blagoslove, moramo hodati u toj svetosti i čistoći. I to je Abraham znao i zato je bio vjeran Gospodinu svemu. I nije Abraham bio vjeran Gospodinu samo zbog blagoslova, samo zbog obećanja. To ćemo vidjeti kasnije. Abraham je bio spreman žrtvovati svog sina za Gospodina. Jer je s time pokazao koliko ljubav ima prema Gospodinu. Nego je pokazao da slijedi Gospodina radi ljubavi, jer ga ljubi, jer mu je on jedini prijatelj. Na isti način u našim životima ne smijemo ga slijediti samo radi obećanja, da to nije ljubav, da je to samo korist. Onaj koji je upoznao pravog Boga živoga, ne može ga slijediti samo radi blagoslova. Nego ga slijedi zbog onoga što on je spasio moj život, on me otkupio, bez njega sam ništa. A s njim sam sve, zato ga ljubim, zato ga slijedim, zato hodam s njim iz dana u dan, zato ustrajemo u svim našim bitkama, jer nas je on otkupio, ljubav u svom, ljubi nas i zato što on prije nas ljubio, dok još nismo rođeni bili, zato mi danas možemo ljubiti njega. Postanak 12.1. Jahve reče Abramu, idi zemlje svoje i zavičaje doma očinskog u krajeve koje ću ti pokazati. Postanak 17.1. Kad je Abrahamu bilo 99 godina, ukaza mu se Jahve pa mu reče, ja sam El Shaddai, Bog svesilim, mojim hodi putem i neporočan budi. Je li Abram vjerovao i bio poslušan Bogu? Da, povjerovao je Božja obećanja. Ponekad bi se oslonio na vlastitu prosudbu i time promašio Boga. Ipak, kad bi Abrahamu došla jasna Božja riječ, bio joj je poslušan. I na isti način to ono što smo govorili kad je Abraham predstavio svoju ženu Saru kao njegovu sestru i još par drugih promašaja kojih je imao, bez obzira na to, on je u svemu kao je jasna Božja riječ došla, jasna Božja zapovjed, bio joj je vjeran i izvršio je. Na isti način i mi možemo pogriješiti, možemo zastraniti, ali moramo se znati brzo vratiti, moramo biti brzi na pokajanju, brzi trčati u njegovu prisutnost, na koljena, predati mu svoje pogreške, svoje promašaje, onda će Gospodin ispraviti naše staze i voditi nas dalje kroz život. Nije okljevao nevjerom u Božje obećanje, nego se ojača vjerom, Abraham, Rimljanima 4.20 i Galaćanima 3.6. Tako Abraham povjerova Bogu i uračuna mu se u pravednost. Što je Bog učinio da potvrdi svoj zavjet s Abrahamom? Bog je sklopio rasječeni zavjet s Abrahamom prolijevanjem krvi žrtvenih životinja. Ovaj čin zapečatio je Božja obećanja, Božjeg zavjeta s Abrahamom. I to možemo čitati u Postanku 15. poglavlje 7. do 21. stih. Ako vas zanima ta priča, pročitajte. Kakav je znak Bog zahtijevao od Abrahama da se potvrdi krvni zavjet? Bog je zahtijevao zavjetni znak obrezanja. Još reče Bog Abrahamu, a ti savez čuvaj moj, ti i tvoje potomstvo poslije tebe u sve vijeke, a ovo je savez moj s tobom i tvojim potomstvom poslije tebe, koji ćeš vršiti.
Svako muško među vama neka bude obrezano. Obrezujte se i to neka bude znak saveza između mene i vas. Svako muško među vama kroz vaša pokoljenja, kad mu se navrši 8 dana, neka bude obrezano. I rob rođen u vašem domu i onaj što bude kupljen od stranaca, koji ne bude od vaše krvi, da i rob rođen u tvom domu ili za novac kupljen mora se obrezati. Tako će moj savez na vašem tijelu ostati vječnim savezom, postanak 17.9-13. I kao što je znak starog zajeta bio obrezanje na tijelu, tako je znak današnjeg novog zajeta obrezanje na srcu. I čak iako to čitamo u starom zajetu, u ponovljenom zakonu, Gospodin govori kroz Mojsija, obrežete svoja srca. Iako su imali obrezana svoja tijela, to vanjsko obrezanje ne vrijedi ništa ako unutarnje srce nije obrezano. Ako naš um, misli nisu obrezane, a možemo obrezati naše misli, obrezati naše srce kroz vodu krštenja. Gospodin želi da sklopimo savez s njim, kršteći se u ime Gospodina Isusa Krista. I kad se krstimo u njegovo ime, ako smo se pokali za svoje grijehe, Gospodin će učiniti duhovnu operaciju našim srcima i obrezat će naša srca, otklonit će od nas onog starog čovjeka, onu staru adamsku narav, s onu našu tjelesnost i stari način razmišljanja, s one naše stare putove kojima smo hodali. Gospodin će to izbrisati iz naših života, oprostit će nam svaki grijeh i ustaćemo u novinu života. I kao što sam rekao, je ovo obrezanje izvansko na tijelu bilo znak starog zajeta, tako je znak novog zajeta s Kristom Isusom, obrezanje srca koje Gospodin čini u nama kroz krštenje u vodi u njegovo ime. Je li Abraham poslušao Božju riječ? Da, Abraham, njegovi sinovi i svi muškarci njegova kućanstva bili su obrezani. Uzme zatim Abraham svog sina Išmela i sve robove koji su bili u njegovu domu i sve koje je kupio novcem, sve muške ukućane, pa ih toga istog dana obreše kako mu je Bog rekao, postanak 17.23. Što je bila kazna za odbijanje zavjetnog znaka obrezanja? Svaki muškarac u Abrahamovoj obitelji ili među potomstvom koji se ne bi htio podvrći obrezanju, bio bi isključen iz Božjeg naroda. Bog nije dopustio da se zanemari ili odbije zavjetni znak i na isti način u novom savezu, ako odbijemo da Gospodin obreže naša srca, da mijenja naše živote, nećemo biti dio kraljevstva nebeskog. Kao što ovdje piše, kao što su Izraelci bili izbačeni koji se nisu obrezali iz Božjeg naroda, tako i mi nećemo imati pravo ulaska u kraljevstvo nebesko. Muško koje se ne bi obrezalo, neka se odstrani od svoga roda, takav je prekršio moj savez, postanak 17.14. Je li Bog ispitao Abrahamovu vjeru? Da. Abraham i Sara čekali su skoro 25 godina da se ispuni obećanje u sinu i Gospodin će testirati našu vjeru, ali mu moramo ostati vjerni tome, stati čvrsto njegovim obećanjima, jer on nije promjenjiv kao što smo mi. On nije nestalo, on se neće predomisliti, on će učiniti to i nemoj misliti da Gospodin kasni, on nikad ne kasni. On će sve učiniti u svoje savršeno vrijeme, ali da ćemo biti testirani, hoćemo i tekako. Obećani sin dobio ime Izak, što znači smijeh, zato što je Bog učinio da se radosno smiju. Radovao se i svatko koji je čuo za čudesno Izakovo rođenje. Postanak 21.6.7. Dade mi Bog da se nasmijem, i tko god to čuje, nasmijeće mi se. Još doda, tko bi ikad rekao Abrahamu, djecu će ti Sara dojiti. Rimljanima 4.18-21. Abraham, protiv svake nade, oslonjen na nadu i nadu veliko slovo na Isusa Krista, povjerovao da tako postade ocem mnogih naroda prema onom što je rečeno. Tako će ti biti tvoje potomstvo. On promotri potpuno obamrlo svog tijela, bijaše mu blizu 100 godina i obmrlost Sarina krila i ne pokoleba se u vjeri, iako se činilo nemoguće. Abraham je ostao vjeran jer je vjerovao da je on Bog svesilni, kao što mu se Bog jest objavio s tim imenom El Shaddai, Bog svemogući, Bog svesilni, on može sve učiniti. Nije okljevao nevjerom u Božje obećanje, nego se ojača vjerom davši Bogu slavu.
potpuno uvjeren da je Bog kadar izvršiti što je obećao. Je li Bog na druge načine ispitao Abrahamovu vjeru? Jest, Bog je zatražio da Abraham žrtvuje mlađeg sina, Izaka. Iako je Izak bio njegov ljubljeni sin, Abraham je poslušao Boga. Abraham je pokazao veliku vjeru kad je bio voljan žrtvovati sina, budući da je vjerovao kako će Bog uskrsnuti Izaka i održati svoje zavjetno obećanje. Mi ovo pročitamo, eto tako, tu biblijsku priču, i kako je Abraham bio spreman to učiniti, ali kolika čvrstina, kolika snažna, nepokolebljiva vjera mora biti u Abrahamovom srcu da odluči to učiniti. Toliko je vjerovao gospodina, toliko je silno vjerovao da Bog može uskrisiti Izaka što god mu se dogodilo i da može održati svoje obećanje. Na kraju krajeva on mu ga je i dao. On ga može uzeti, on će ga vratiti nazad na bilo koji način. Abraham je to vjerovao. I gospodin može staviti takve stvari na naš put da nas kuša što smo se spremni ostaviti za njega. Jer smo li spremni ostaviti svoj stari način života, bogatstvo, svoje snove, svoje želje, svoje nadanja, bilo što se, evo, Duh Sveti nama stavlja samima na svoje srce, pa čak nekad samo svoj vlastiti ponos, jesmo li sve to spremni žrtvovali na taj oltar, svoju djecu, svoju obitelj i ići slijediti njega. To su teške odluke, ali to su odluke nekad bitne, ali gdje gospodin želi pokazati upravo što je nama u srcu. Jer možda mi mislimo da ga želimo slijediti, da ga hoćemo slijediti bez obzira na sve, a gospodin dopusti takve stvari kao Abrahamu, da se pokaže što je u našim srcima, da nama pokaže jesmo li mi stvarno tako vjerni kao što mi mislimo, kao što mi govorimo, da ćemo sve učiniti za njega. I gospodin će ispitati našu vjeru, a na nama je da mu ostanemo vjerni i da znamo da nikad nećemo biti kušani preko mjere, više od onoga što možemo podnijeti. Ali gospodin će ispitati našu vjeru, ali opet kažem, ako izađemo isto kao prokušano čisto zlato, bit ćemo blagoslovljeni. Vjerom je Abraham, kad je bio stavljen na kušnju, prinio Izaka. I taj koji je jedinorođenca prenosio, bi onaj koji je primio obećanje koje mu bješe upravljena riječ. Po Izaku ćeš imati potomstvo. Mislio je da Bog može i mrtvace uskrsivati, zato ga dobi sa slikovitim značenjem. Hebrejima 11, 17, 19. Abraham je vjerovao gospodinu da može učiniti sve izvesno dobro na kraju, kogod to teško izgledalo. Biblijsku pripovijest prinošenja Izaka možete pročitati u Postanku 22. poglavlje 1. do 19. stih. Je li Bog bio zadovoljan s Abrahamom? Da, Bog je bio veoma zadovoljan s Abrahamom, te mu je uračunao vjeru za pravednost. Abraham je nazvan Božjim prijateljem, ocem svih onih koji vjeruju u Boga. Postanak 18.19. Njega sam izvučio zato da pouči svoju djecu i svoju buduću djecu kako će hodati putem gospodnjim, radeći ono što je dobro i pravedno, tako da gospod mogne ostvariti što je Abrahamu obećao. Rimljanima 4.11. I primi znak, obrezanje, kao jamstvo pravednosti koja dolazi od vjere i koje je postigao još kad bijaše neobrezan, tako da se s neobrezanjem bude otac svi koji vjeruju, kako bi se i njima uračunala pravednost. Jakov 2.23. Tako se ispuni pismo koje veli: vjerovao Abraham Bogu i to mu se uračunao pravednost, te postade Božji prijatelj. On je toliko bio blizak gospodinu da je bio njegov prijatelj. I nama, gospodin, danas treba biti prijatelj, jer ne možemo nikome povjeriti ono što njemu možemo povjeriti, našem ocu, našem stvoritelju. Je li Abrahamov zavjetni blagoslov počinuo na Izaku? Da. Izak je bio obrezan 8. dana. Ovime je zavjetni znak bio stavljen na njegov život. Kasnije mu se Bog ukazao i potvrdio zavjetne blagoslove. Postanak 21.4. I poslije 8 dana obrezan svog sina Izaka kako mu je Bog naredio. Te postanak 26.24. Ja sam Bog oca tvoga Abrahama, ne boj se, ja sam s tobom. Blagoslovit ću te potomke ti umnožiti zbog Abrahama, sluge svojega, je naša vjernost gospodinu i naše vršenje zapovjedi Božjih i naša
naše vjerno hodanje s njim, izaće blagoslov na nas, ali izaće blagoslov na našu djecu i na generacije koje dolaze iza nas. Je li se Abrahamov zavjet protegnuo i na Izakove sinove? Bog je izabrao Izakovog mlađeg sina Jakova da baštini blagoslove djeda Abrahama. Postanak 28, 3. i 4. stih. A Bog svemogući, El Shaddai, neka te blagoslovi, neka te učini rodnim i brojnim, tako da postaneš mnoštvo naroda. Neka protegne na te blagoslov Abrahamu, na te i na tvoje potomstvo, tako da zaposjedneš zemlju koju boraviš kao pridošlica, a koju je Bog predao Abrahamu. I rođenje Ezava i Jakova možete pročitati u Postanku 25. poglavlje 19. do 26. stih, i kako je Ezav izgubio svoje prvorodstvo u Postanku 25. 27. 34. i Postanku 26. poglavlje 34. i 35. stih, pa čitajte te priče. Kako je nastalo ime Izrael? Bilo je to ime koje je dano Jakovu nakon što je susreo Boga na mjestu Penuel. Izrael znači vladar, knez ili kraljević. Onaj koji je nadvladao, imao moć s Bogom i ima moć s Bogom i čovjekom. Postanak 32, 24, 27, 28 i 30 stih. Jakov ostane sam i neki se čovjek rvao s njim dok nije zora svanula. Na to ga ovaj zapita, kako ti je ime? Odgovori, Jakov. Ona reče, više se neće zvati Jakov nego Izrael, jer si se hrabro borio s Bogom i s ljudima i nadvladao si. Ono mjesto Jakov nadjene ime Penuel i reče, vidje Boga licem u lice na životu i na životu ostadoh. I od tog dana kad se Jakov borio s gospodinom, gospodin ga je blagoslovio, gospodin ga je promijenio, iako više nije išao u onoj svojoj staroj sili i snazi, ako vas zanima više priča o tome, čitajte priču o Jakovu. Više Jakov nije išao u onoj svojoj sili i snazi, onako varajući na načine na koji se djelovao u tijelu, već je prepustio Bogu od tog dana svoje putove, hodao onako kako mu je gospodin zapovjedio, gospodin mu je gospodin ga je udario kuk, tako da je stalno šepao na jednu nogu, da se uvijek morao oslanjati na taj stav, upravo slikovito značeći da se uvijek morao sada oslanjati na gospodina, ne na svoje tijelo, na svoje sposobnosti, na svoju pamet i svoje ideje koje možda i mi imamo, kako bi najbolje bilo nekakve stvari rješavati u našim životima. A gospodin kaže da pustimo to i da se oslonimo svom snagom i težinom na njega i da pustimo njega da bude naš oslonac i da nas vodi kroz život. Kako je nastao izraelski narod? Izraelski narod je nastao od 12 Jakovljevih sinova kojom je ime promijenjeno u Izrael. Biblija Jakovljeve potomke naziva djeca Izraela. Djeca Izraela izrasla su u moćan izraelski narod i o djeci Izraela možete čitati u Postanku 48. i 49. poglavlje. Kako se razvio izraelski narod? Izraelski narod se razvio za vrijeme 400 godina dok su Jakovljevi potomci živjeli u egipatskoj zemlji. Dobro znaj da će tvoji potomci biti stranci u tuđoj zemlji. Robovat će i biti tlačeni 400 godina, ali narodu koju budu služili ja ću suditi i konačno će izaći s velikim blagom. Postanak 15, 13-14. Gospodin nikad neće zaboraviti svoj narod. Kakav je narod Bog htio da budu Izraelci? Izraelski narod je trebao biti primjer cijelom svijetu da se vidi kako Bog blagoslivlja, unapređuje i štiti one koji su s njim u zajetu. I lekcija je gotova. I ovo želim opet da primijenimo na svoje vlastite živote. Ono što želi gospodin učiniti od nas je primjere svoje svetosti, primjere svoje sile i primjere prave djece koja njega služe. Želi na nas izvesti svoje blagoslove, ali uvijek u tome postoji ono da mu moramo biti vjerni, da mu moramo vjerno služiti u svemu i slijediti njegove zapovjedi, njegove korake i uvijek u svemu pustiti da on hoda ispred nas. Da smo mi ti koji slijedimo, ne mi ti koji vodimo. Ako mi vodimo, da ćemo vrlo lako skrenuti svojom stazom. A dopustiti njemu da ide ispred nas, a da mi
hodamo za njegovim stopama, da nikad nećemo pogrešno skrenuti ili nikad nećemo zaći tamo gdje ne treba. Dopustimo Gospodinu da vodi naše živote. Bog s vama.